Pješčane piramide slične onima u Koloradu, italijanskim Dolomitima i Đavoljoj varoši, vjerovali ili ne, smještene su 12 km od Foče prema Miljevini. Pješčane piramide ili urve, kako ih mještani zovu, nastale su prije 200 godina. Zbog lošeg puta, ovo čudo prirode dugo je skrivano od očiju javnosti. U Šljivovicama i Daničićima, mjestima između Miljevine i Kozje Luke, priroda je podigla čudesne figure visoke i do 20 metara. Stručnjaci su ustanovili da su nastajale decenijama, erozijom tla i pod uticajem mrazeva, vrućina, kiša i vjetrova. Geolozi kažu da je podloga na ovim lokalitetima mnogo čvršća, a da je ovdje zemlja rastresita, potud i naziv pješčane piramide. U stvaranju fenomena priroda je na ovom području bila izdašna. Mještani su u Šumskom potoku otkrili i Džinovsku kamenu loptu. Mitar Ćuskić se sjeća da mu je, još dok je bio čoban zatrpan zemljom, raspirivala znatiželju. Slučaj je htio sad, kad sam posle rata naišao ovuda, da vidim da ovu kuglu već ona da isplivala maltene, čitavom svojom površinom, da je voda učinila svoje. Loš put i nebriga za ovu prirodnu atrakciju razlozi su što nije i turistička. Mještani kažu posjetilaca ima, a da je uređen kompleks bilo bi ih i više, kao u Đavoljoj varoši u Srbiji. Imamo posjete dosta koji dolaze tudi i pitaju kako to, šta to i gdje je to i ovdje srate. U Šljivovicama starim putem Foča Kalinovik Sarajevo samo jedna tabla koja ukazuje da je ovdje prirodno remek djelo svjetskog glasa. Hoće li uskoro postati i turistička atrakcija?